Mlada ljubime Tomislavgradskog benda Krivi smjer osvaja sve zaljubljene. Lexington održao veliki koncert u Ljubljani povodom Valentinova. Dino Petrić otkriva kako je nastala balada Mjesto za nju. Davor Borno predstavlja video spot Jedina. Ti samo ljubi me, ljubi me polako, kao što nikad nisi najslađe baš tako. U oči Valentinova, bend Krivi smjer iz Tomislavgrada predstavio je romantičnu baladu naslova Ljubi me. Da su njome pogodili pravu emociju, bilo je jasno kada su je mnogi mladenci već nakon prvog slušanja poželjeli koristiti za svoj prvi ples. Ja pjesmu kad sam pisao, zamislio sam da je pjevam samo ja, ko izvođač, da bude samo muško, ali kad smo je probali u duetu, zvučalo je dosta zanimljivije, zapravo ispalo kao razgovor između muškarca i žene, što mi je izgledalo jako zanimljivo, a Ana svojim glasom je to nekako dignula još na neku veću razinu. Ti samo meni pripadaš, kad nisi tu poludjet ću, ja s tobom želim živjeti. Mi smo već surađivali i radili smo te duete i mislim da nikad nije došlo do nekih baš većih nesuglasica. Uglavnom, ja njemu potvrđujem sve da je super, da je odlično, šalim se. Ima tu neki sitnica, naravno, koje ja čujem, on ne čuje, ali globalno što se tiče, mislim da se jako dobro slažemo. Spot za pjesmu snimljen je u Kulturno-informativnom centru Tomislavgrada, a svojom jednostavnošću i elegancijom priliči romantičnoj baladi kao što je pjesma Ljubi me. U samom fokusu cijelog spota je bend, što je meni iskreno i drago, jer bend je ta pjesma, pjevači, svirači, mi smo najbitniji, bez neke lažne skromnosti. Tako da, jako sam zadovoljan spotom, vjerujem ja. Kao što nikad nisi, najslađe, baš tako. Ja čuvam te, čuvam te u sebi. Sve što imam ja bih dao samo tebi, samo tebi. Samo ljubi me, ljubi me polako, kao što nikad nisi najslađe, baš tako, baš tako. Kome sada moja draga? Na džuđeva piše. Desetljeće nakon svog prvog velikog koncerta u Sloveniji, grupa Lexington stigla je u Ljubljanu. Povodom Dana zaljubljenih, popularni glazbenici priredili su u cvjetličarni pravi tulum. Uvijek je ovdje jako dobra atmosfera, ovdje narod voli muziku, voli dobar provod, a mi se nekako uvijek vežemo za te stvari i rado se odazivamo pozivima. Njihove pjevne pjesme i plesni ritmovi obilježile su mnoge proslave. Bend pali i žari najveće regionalne pozornice i osvaja srca mnogih obožavatelja sve od 2004. godine kada je osnovan. Kad smo krenuli da se bavimo ovim pozivom, da kažem na onaj pravi način, na onaj poslovni način, uvijek smo radili iskreno i bavili se pjesmama. To je nekako bilo uvijek u našoj glavi i naša želja da zapravo u medijima se pojavljujemo onoliko koliko je potrebno. Mi smo tu zbog muzike, zbog pjesama, da narod razveselimo, da zadovoljimo njihovu dušu, njihovu, što se kaže, emociju, i to je bio naš izbor jednostavno i nismo vjerojatno nakon toga li bili interesantni medijima u nekom drugom svjetlu. Uskoro kreću na veliku turneju po regiji, a jedna od stanica bit će im Zagreb. Tako da smo odlučili da ove 2024. godine opet krenemo iz Beogradske Štark Arene, sad već dva koncerta pravimo tamo. Sljedeća će biti stanica
99% Zagreb, pa Sarajevo i taj neki naš plan želimo da realizujemo. Tako da, eto, imaće publika u Zagrebu priliku da nas čuje i na velikoj bini, da uživa sa nama i da podijeli tu emociju koju već gajimo, eto, dugi niz godina. Upoznali smo ga u showu The Voice, gdje je dogurao do polufinala, a glazbeni je put započeo sa samo 7 godina. Dino Petrić nedavno je otvorio novo poglavlje u svojoj karijeri, napisavši tekst i glazbu balade Mjesto za nju. Pisma je nastala zapravo u 2 u noći, kad sve utihne, tad mi je najdraže i najljepše pisat. Zapravo sam krenuo pisati jednu drugu pjesmu u to doba. Jure Brkljeća, prijatelj, mi je poslao samo glazbu i rekao je treba mi tekst. Međutim, ta pjesma je bila nekako ono bržeg ritma i brzo sam odustao jer nisam bio u tom modu taj sat i vratim se u krevet da ću i spat i od njega mi se stvori ideja za baladu i zapravo je tako nastalo Mjesto za nju. U principu to je neko mjesto koje svi mi ljudi nekako imamo u sebi i čuvamo ga za neke posebne i drage ljude. Romantični spot nastao je u suradnji s Darijem Lepoglavcem. Muzej 80-ih savršeno se uklopio u ovu glazbenu priču, slikovito opisujući emociju između dvoje zaljubljenih. Nekako smo taj spot u 2 dana smislili i rekli ajmo snimiti spot. Jer i on je isto prezauzet i na 100 strana stvarno dobar. I dao je prijedlog Muzeja 80-ih u Zagrebu. Meni se to jako svidilo, pogotovo kad sam pogledao slike muzeja. To je ta neka toplina koja se osjeti iz tog doba, tako da mislim da je pogođen spot za tu pjesmu. Ljubav prema glazbi vodi ga kroz život, pa tako uživa u onom što radi. Svojim iznimnim talentom osvojio je srca publike, koja željno očekuje njegove nove singlove. Pa nekakve životne situacije me najčešće inspiriraju. Ljudi, situacije moje, nekih kolega, bliskih, dragih ljudi, tako da zapravo uvijek sam bježao od tog nekog autorskog dijela, uvijek sam pisao pjesme, ali nekako razmišljao sam, ma ima vremena za moje stvari. Međutim, te moje pjesme nekako otkrio Miroslav Rus i dao mi je tu potpunu slobodu i poticaj da i dalje stvaram i da između ostalog mogu biti kantautor. Plan mu je intenzivnije raditi na novim singlovima kako bi ovu godinu ispratio sa svojim prvim albumom u rukama. Ta, za mene stvorena pred kojom ja padam na koljena da svoju ruku mi daš i zauvijek znaš da ti si ta. Svi putevi do tebe vodili, daš
su mi snagu ljubavi koju tebi poklanjam, koju s tobom osjećam, zna ti si ta. Jedina samo stvorena, jedina meni suđena. I kad prođu godine, uvijek bit ću kraj tebe. Nebo nam presudilo, sretnom rukom taknulo, dvije duše spojilo, kao jedno vidilo. Do tebe vodili, dali su mi snagu ljubavi, koju tebi poklanjam, koju s tobom osjećam, zna ti si ta. Jedina zeme stvorena, jedina meni suđena. Jedina zeme stvorena, jedina meni suđena. I kad prođu godine, uvijek bit ću kraj tebe. Nebo nam presudilo, sretnom rukom taknulo, dvije duše spojilo, kao jedno vidilo. Dvije duše spojilo, kao jedno vidilo. Znati si tam.